Moje ime je Damir Basar, aktivni sam istraživač špilja, voditelj speleoloških škola I voditelj međunarodnog projekta Speleološkog film festivala. Interes za istraživanje špilja rodio se pre 22 godine na planinarskoj školi, kada sam prvi put ušao u jednu špilju, gdje se rodila ljubav na prvi pogled. Ambijent u koji ulazimo je jako surov I opak, tako da se I mi prilagođavamo tome I svoj oprema I sve što nosimo sa sobom je prilagođeno uvjetima u kojim istražujemo. Kad dođemo na ulaz u špilje, onda špilju opremamo, postavljamo žeta, istražujemo I radimo raznovrsna istraživanja. Lezerna rasvjeta se uvijek I obavezno nosi, tako da nam je dobra svjetljika na telefonu jedna od značajki koju vrlo često koristimo. Pomoću termalne kamere, znači ili zimi ili ljeti, moguće je detektirati ulaze u speleološke objekte. To tako možemo neke oblike špiljskog života detektirati s pomoć termalne kamere I lako ih prebrojati I utvrditi brojno stanje. Temeljni rezultat speleoloških istraživanja je izrada topografskog nacrta gdje nam jako puno pomaže Catov laserski daljinomjer koji nam ubrzava cijeli proces. Špilje su jedan osmi kontinent, potpuno neistražen I zato mi speleolozi ne zaustavljamo istražujemo. Pouzdanost Cat mobitela unijela je smirenost I olakšala nam je puno istraživanja jer zamijenio je veliki broj uređaja. Izbacili smo iz svojih istraživanja GPS, laserske daljinomjere I još nekoliko uređaja koje smo morali nositi sa sobom, sad sve imamo u jednom. Iz tog razloga Cat mobitele su bili naše rješenje.